Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekcije iz matematike. Naša je današnja tema implicitni oblik jednadžbe pravca. Pokazat ćemo kako nacrtati pravac u koordinatnom sustavu iz njegove jednadžbe u implicitnom obliku, te kako na temelju grafičkog prikaza pravca izvesti jednadžbu pravca. Također ćemo raspraviti utjecaj nekih parametara na izgled pravca. Što je pravac? U okvirima analitičke geometrije, pravac je skup svih točaka ravnine x, y, čije koordinate zadovoljavaju jednadžbu. Ax plus by plus c jednako je nula, gdje je a na kvadrat plus b na kvadrat različito od nule. Ovaj ovdje uvjet znači da ne mogu istovremeno i a i b biti jednaki nula, jer kada bi bili, u tom slučaju ne bi imali pravac. Ovaj oblik jednadžbe pravca naziva se implicitni oblik. Evo pogledajmo nekoliko primjera jednadžbi pravca u implicitnom obliku. Kojem od navedenih pravaca pripada točka 2.1? Kako ćemo to provjeriti? Pa njezine koordinate uvrstimo u jednadžbu i provjerimo imamo li jednakost. Primjerice, dakle, tu nam je točka. U prvom pravcu 2 minus 2 puta 1, to je 0, plus 3 nije jednako 0, dakle, točka ne pripada prvom pravcu. U drugom slučaju, 1 polovina puta 2 plus 1 je 2 i minus 2 jest jednako 0. Naš treći primjer. Minus y, dakle to je minus 1 plus 1, jeste jednako nuli. Naša točka pripada i trećem pravcu. Četvrti pravac, 3 puta 2 plus 4 nije jednako nula, dakle točka 2, 1 ne pripada četvrtom pravcu. Slijedi zadatak. Koja točaka pripadaju pravcu 3x plus y minus 2 jednako je 0? Možemo raditi računski kao i u prethodnom primjeru. Dakle, uvrštavamo koordinate točaka u jednadžbu i za točku A dobivamo jednakost, što znači da se točka A nalazi na zadanom pravcu. Kada koordinate točke B uvrstimo u jednadžbu, nećemo dobiti jednakost. Točka B se ne nalazi na zadanome pravcu. Isti postupak ponovimo i za točke C, D i E i dobit ćemo da se točke C i D nalaze na zadanome pravcu, a točka E se ne nalazi. Prikažemo li ovo grafički, situacija je sljedeća. Dakle, u ovom je koordinatnom sustavu prikazan pravac i prikazano je ovih pet točaka i doista možemo vidjeti da se naš račun poklapa sa grafičkim prikazom. Točke A, C i D nalaze se na pravcu, a točke B i E se ne nalaze. Naš idući zadatak je pokazati kako nacrtati pravac u implicitnom obliku. Za to ćemo potrebu koristiti interaktivni nastavni materijal kojeg sam za vas pripremila u GeoGebri. Svima je dostupan na slobodno korištenje. Dakle, radi se o jednoj GeoGebra knjizi koja sadrži nekoliko poglavlja, a putem ove ovdje poveznice pristupit ćete poglavlju implicitni oblik jednadžbe pravca. Ovi materijali sadrže vam zgodne vježbalice za provjeru jeste li usvojili zadane sadržaje, pa ajmo pokazati kako to izgleda. Dakle, imamo ax plus by plus c, implicitni oblik jednadžbe pravca i zadan je primjer. Dakle, potrebno je nacrtati pravac 2x minus 3y jednako je 6. Koliko nam je točaka potrebno da bi mogli odrediti pravac? Dvije točke. Dakle, moramo naći bilo koje dvije točke čije koordinate zadovoljavaju ovu jednadžbu. Pa kad već možemo birati, najjednostavnije je uzeti nulu. Dakle, ideja je da x jednako 0 uvrstimo u jednadžbu, izračunamo y i dobit ćemo točku 0y na y osi, nacrtamo ju.
Potom uvrstimo y jednako 0 jednadžbu, izračunamo x i dobit ćemo točku x0 koja se nalazi na x osi i nacrtamo pravac koji prolazi tim dvijema točkama. Kako bi izgledao račun za ovaj ovdje primjer? Evo, ovako. Dobivene točke su 0 minus 2 i 3 0. I sada ih alatom za crtanje točke nacrtamo. 0 minus 2 nalazi se ovdje, 3 0 se nalazi ovdje. Alatom za crtanje pravca povučemo pravac kroz te dvije točke i ovdje možemo provjeriti da li je to doista tako. Malo se slabije vidi ovdje na videu, inače crvenom bojom se pokaže pravac koji je ispravno rješenje, ali ovdje su se pravci međusobno prekrili. Može još jedan primjer da usvojimo postupak. Dakle, treba nacrtati pravac minus x plus 2y jednako je 4. Dakle, opet vidimo račun. Ako je x 0, 2y je jednako 4, odnosno y je jednako 2 i dobivamo točku 0, 2. Možemo ju odmah nacrtati. A ako je y jednako 0, tada je minus x jednako 4, odnosno x je 4 i dobivamo točku minus 4, 0. Povučemo pravac kroz te dvije točke, izvršimo provjeru i možemo na idući primjer, ukoliko nam je potrebno. Ovdje imate 5-6 primjera navedenih, pa si možete ponavljati postupak onoliko puta koliko vam je potrebno da shvatite. Jeste li ovladali ovim sadržajima, možete provjeriti u idućoj vježbalici. Dakle, izazov, pokušajte osvojiti 80 bodova u što manje pokušaja. Dakle, svaki točan odgovor nosi vam 10 bodova, a svaki netočan vam oduzima 5 bodova. Pa, hajmo probati. Samo malo ovdje, sad ponovno ću pomaknuti dolje. Dakle, trebamo nacrtati pravac zadan jednadžbom minus x plus y jednako je minus 3. Što radimo? Ako je x 0, y je minus 3. I sada ovdje kliznu točku postavimo na položaj što smo izračunali, 0 minus 3. Ako bi y bilo 0, tada je minus x jednako minus 3, što znači da je x jednako 3. Evo, već nam se nalazi ovdje. Nacrtamo pravac kroz sve dvije točke, provjerimo. Bravo, točno nam je. I možemo na idući zadatak. Ova ovdje vježbalica slučajnim odabirom generira beskonačno mnogo zadataka. Ponavljamo isti postupak. Ako je x jednako 0, y je minus 6. A ako je y jednako 0, tada nam je minus 3x jednako minus 6, to znači da je x jednako 2. Nacrtamo pravac, provjerimo, opet točno. Novi zadatak. Ajmo sada pokazati što ako pogriješimo. Recimo, ako je x jednako 0, y je 4, a mi nacrtamo 0 minus 4 krivo. I sad bez obzira koja je ova iduća točka, nacrtamo pravac, provjerimo, netočno. Evo ga. Dakle, možete dalje vježbati s ovom vježbalicom. Vrlo je zarazno. Idući problem. Istražimo posebne slučajeve jednadžbe ax plus by jednako je c. Ovdje ćete imati upute. Dakle, vrijednosti realnih brojeva a, b i c možete mijenjati pomicanjem klizača pri dnu lijevog prozora. Evo, sad ću ja pomaknuti da vidimo ove ovdje klizače. Evo, kako mijenjamo klizač? U ovom ovdje lijevom prozoru vidimo jednadžbu i vidimo crtež pravca. Pa ajmo na prvi slučaj. Što ako je a jednako 0? Postavimo klizač a na 0 i mijenjamo vrijednosti klizača b i c. Ja ću staviti da je b jednako 1. Što se događa? Kakav je to pravac? To je pravac koji je usporedan sa x osi. Uočimo na njemu jednu točku. Pomičem točku, što možemo uočiti za koordinate ove točke t?
X koordinata se mijenja, y koordinata je cijelo vrijeme 2. Dakle, jednadžba ovog pravca je y jednako 2. Pogledajmo drugi slučaj. Što ako je b jednako 0? Sad ću a staviti na 1. Jel? I vidim, ako je b jednako 0, mogu i a micati. Samo malo, sad sam pomaknula b, a. Dakle, ako mičem a, cijelo vrijeme je pravac usporedan sa y osi. Evo, pogledajmo točku t, koju mičemo po tome pravcu. Što uočavamo, što vrijedi za njezine koordinate? Pa prva x koordinata je uvijek jednaka i iznosi minus 3, pa jednadžba ovog pravca y jednako minus 3. Imamo ovdje i treći slučaj. Dakle, potrebno je otkriti jednadžbe osi abscisa i jednadžbe osi ordinata. Malo se poigramo. Evo, vidimo. Dakle, ovo je y os i jednadžba y osi je x jednako 0. Opet probamo mijenjati klizače. Evo ga, dobili smo y os, jednadžba y osi je y jednako 0. Vratimo se u našu prezentaciju. Ovo je dosta bitno, dakle pravci usporedni s koordinatnim osima. Iz jednadžbe ax plus by plus c jednako je 0. Ako je a jednako 0, y je minus c kroz b i to je pravac koji je usporedan sa osi x, a ako je b jednako 0, x je minus c kroz a ili neki x1 i to je pravac, odnosno jednadžba pravca usporednog sa osi y. I isto tako si zapamtite da je jednadžba osi x y jednako 0, a jednadžba osi y x jednako 0. Zadatak za vježbu. Dakle, vratimo se našim vježbalicama. Pokušajte sakupiti barem 100 bodova u vježbalicama. Ovo su ovdje iste poveznice kao i malo prije. Evo ga. I za ove posebne slučajeve pravca pripremila sam vježbalicu. Možemo probati. Dakle, nacrtati pravac zadan jednadžbom 2y plus 4 jednako je 0. Kako ćemo to nacrtati? Dakle, iz ove jednadžbe možemo izraziti y i y je jednako minus 2. Dakle, sada moramo ove dvije točke koje su nam ponuđene, koje možemo micati bilo kuda, postaviti tako da je y jednako minus 2. Pa evo, i jedna i druga. Ova ovdje je već bila. Nacrtamo pravac kroz te dvije točke, provjerimo i točno nam je. Bravo! Novi zadatak, x plus 6 jednako je 0, što znači da je x jednako minus 6. Dakle, x je jednako minus 6 ovdje točka, a druga bilo gdje. Dakle, bilo koja točka koja je x koordinata jednaka minus 6, nacrtamo pravac, točno. Opet novi zadatak, 4x minus 8 jednako je 0. Dakle, x je 2, postavimo bilo koju točku koju je x koordinata 2, nacrtamo pravac i tako dalje. Evo ga. Dakle, nastavite dalje sami. Želim vam puno sreće sa vježbalicama. Ja se nadam da će vam ovi interaktivni sadržaj pomoći da što bolje savladate ovo nastavno gradivo. Lijep pozdrav i doviđenja.